Poštovani i dragi slušatelji, dobrodošli na naš podcast u kojem ćemo se baviti temama integrativne aromaterapije, o jedinstvenoj sinergiji znanosti, iskustva i duhovnosti. Odvest ćemo vas u svjetove mirisa i kemizma esencijalnih ulja. Ljepotu svjetova integrativne aromaterapije pokazat će vam Zrinka Jezdić. Zrinka je apsolutni stručnjak u području primijenjene aromaterapije i neprikosnoveni poznavatelj esencijalnih ulja. Njen znanstveni ogromno iskustvo i otvorena duhovnost stvorila je integrativnu aromaterapiju. Recite nam za početak, kako je došlo do stvaranja novog koncepta integrativne aromaterapije? Pa ja mislim, mogu samo reći to da je to nastajalo godinama, da sam već u samim počecima svog rada, a to je bilo negdje, počela sam oko 2000. godine, dakle sada 24 pune godine, i gdje sam apsolutno uočila u radu sa ljudima da miris i energija esencijalnog ulja ima itekako veliki i snažan utjecaj na samog čovjeka. Tadašnji principi, odnosno načela aromaterapije, klasične aromaterapije, a sad to zovemo pod farmakološkom i kozmetičkom aromaterapijom, su očijukala s tim aspektom mirisa i energija i osobnog iskustva i bilo je skoro pa sa puno strahopoštovanja se pričalo o tome, jer ne do Bog da se zamjerimo ili zamjerite klasičnoj farmaciji, znanosti ili nešto. No, ja sam osoba koja vjeruje u osobno iskustvo i to je meni najmjerodavnije. Zatim itekako cijenim i volim znanost koja ipak dokazuje i pokazuje određene činjenice na kojima se također temelji naš život. Ja sam nastavila dalje raditi i istraživati u tom smjeru. Kroz vrijeme se pokazalo da stvarno ljudi vole taj dio energije, vole taj dio aromaterapije, vole mirise, vole sve to što osjete da mogu s nekim prokomentirati. Meni je bilo to također isto onako super interesantno, bilo mi je ekstremno zanimljivo i počela sam taj jedan znanstveni pristup, a kad se kaže znanstveni pristup, ja sam radila to da sam bilježila ta iskustva, stvarala neki svoju oblik i vrstu statistike, grupirala, dakle nekakvu analizu sam radila, a kasnije i sintezu, jel? Da bi nešto mogla suvislije, bolje i više zaključiti. Vrijeme je ipak je najvažniji moment u cijeloj priči i nakon nekih otprilike 15 godina rada, iskustva, i to intenzivnog iskustva, jer ja se stvarno bavim na dnevnoj razini sa esencijalnim uljima, sam nešto ipak imala u rukama što mogu bolje pogledati, što ima neki značaj. Dakle, to su tisuće tretmana. Dakle, nije to sad 1, 5, 20, 80, nego je to puno više. A i rezultati koje sam uspjela sastaviti u nekakav smisleni oblik su pokazali da je to. Dakle, da nije samo istina aromaterapije i primjene esencijalnih ulja u kemizmu i mislim, to je baza, da se razumijemo, to je apsolutna baza i to je isto moment velikog proučavanja i dugotrajnog, i još će to ići dalje u tom smjeru. Ali da isto tako taj miris i to što miris može izazvati u čovjeku i što čovjek nosi u sebi, što može potaknuti jedan miris, to je apsolutno nešto što je isto vanserijsko. I isto na neki način vrlo snažno potvrđuje moć esencijalnog ulja. I eto, tako je to nastalo, to se pretvorilo u knjigu o arhetipovima, koja isto također pokazuje principe i načela aromaterapije, odnosno punog potencijala esencijalnog ulja. Sasvim su tu i druge sad knjige
koje daju i tehnike primjene, integrativne tehnike primjene esencijalnih ulja, u kojima je taj isto miris i taj energetski potencijal itekako važan. Što je integrativna aromaterapija? Pa sad evo neke definicije, evo nekih Mhm. pogleda na taj pojam. Prije svega, integrativna aromaterapija je koncept i jedan novi model primjene esencijalnih ulja i uopće pristupa samoj primjeni esencijalnih ulja. Ona hoće pokazati i govori o tome da esencijalno ulje je cjelovito kao jedan terapijski, pa mogu slobodno reći entitet, da je ono ima neku svoju životnost i jedan svoj životni, duhovni potpis i da su tu, dakle da ta ulja koja imaju taj puni potencijal su nama na raspolaganju i da mi do sada nismo znali to koristiti taj puni potencijal. Dakle, integrativna aromaterapija je korištenje punog potencijala esencijalnih ulja u kojem se itekako u obzir uzima naravno kvaliteta esencijalnog ulja, kemizam i sve ono što potvrđuje kvalitetu ulja koje mi primjenjujemo. Uzima se u obzir miris kao agens koji je ekstremno važan u ljudskoj primjeni, odnosno u utjecaju na čovjeka, na njegovu psihu, na ponašanje, na raspoloženje i koji pripada neuroznanosti. Neuroznanost je velika jedna disciplina u koja ima svoje poddijelove ili kako bi to rekla, poddijelove u kojima je i neuroznanost mirisa jedan od njih. To je u počecima, no međutim i ovo što je u počecima pokazalo je ogromne rezultate i potencijale i za daljnja istraživanja i za primjenu i da u stvarnosti je poanta što nema dovoljno stručnjaka koji mogu raditi znanstvena istraživanja mirisa. Jer ako zna nešto o mozgu, malo zna o mirisu. A ako zna malo jedno, malo drugo, onda vjerojatno treće nema iskustva u interakciji sa čovjekom. No, evo, tako kreću počeci i tu se osobno i sama snalazim, pratim sva ta istraživanja, komuniciram, surađujem sa znanstvenicima, liječnicima, znanstvenicima, neurolozima, psihijatrima, dakle svima onima koji nešto i sa znanstvenog aspekta mogu reći o tome, a da ne kažem i o tome ljudima koji su direktno iz iskustva, koji su praktičari, koji već u 2-3 sekunde kada prime esencijalno ulje i pogledaju čovjeka znaju šta treba napraviti i reći. Ne? Dakle, to je integrativna aromaterapija. Dakle, korištenje punog potencijala esencijalnih ulja, integracija esencijalnog ulja u život, dakle u kompletan život što živimo, svako na svoj način, pa svako negdje ponegdje može integrirati, negdje više, negdje manje, ali ono što je integrirati esencijalno ulje u svoje biće. To je taj jedan duhovni moment. Integracija esencijalnog ulja u vlastito biće je vrhunac primjene aromaterapije i vrhunac primjene esencijalnih ulja. Zato jesu važni znanstveni dokazi u kontekstu kvalitete esencijalnih ulja, ali ne možemo to napraviti ukoliko ne poznajemo čovjeka kao takvog, ukoliko ne znamo što osoba nosi u sebi, što je čini jedinstvenom i što čini njeno životno iskustvo posebno i daje jedan poseban duhovni aspekt cijeloj priči. Taj duhovni moment integrativne aromaterapije nije samo u tom jednom primjeni mirisa kao takvog ili posebnom iskustvu osobe na taj miris, nego to sve još podržava uz miris, podržava i energetski potencijal ulja.
Svi znamo i koristi se i u znanosti, ali i sada u mnogim stručnim izričajima i momentima proučavanja da esencijalna ulja imaju elektromagnetski potencijal. Osobno uopće ne sumnjam u to, jer na kraju krajeva planeta ima elektromagnetski potencijal, pa što ne bi ulja? Pa mi imamo elektromagnetski potencijal. Dakle, tu su puno momenata kvantne mehanike, pa i obične fizike, da tako kažem. Proučavajući tako, dakle, taj energetski potencijal, elektromagnetski potencijal itekako može uticati na naše biće, na naše zdravlje, na naše osjećaje i uopće nekakav duhovni potencijal. Energetski potencijali, dakle frekvencije esencijalnih ulja, imaju sposobnost da nas, ja to volim reći, poštelaju, dakle da nas poštelaju na način da mi možemo primiti to ulje. Ne samo ulje, nego i duhovnu energiju i životnu energiju možemo primiti, da ju možemo osjetiti, propustiti kroz svoje biće i da se na kraju možemo s tim spojiti. Ja sad možda mogu naslutiti kako to nekima zvuči, no međutim to je fakat tak. To je tako. I tu nema puno dileme, nema puno. Tu samo je potrebno pustiti se tom iskustvu i dati se u to da osjetimo. Najvažnija stvar u integrativnoj je da osjetimo esencijalno ulje, da osjetimo sebe, da osjetimo život i da u tom kontekstu postanemo bolja, jača, snažnija, kompletnija, integriranija osoba. Jer bez integracije nema ničega. Mislim, ne znam, to je hrpa luđaka onda trči po zemlji. Ali koji su u raznim područjima lagano defektni, pa onda imaju probleme zdravstvene, psihološke, a osim toga stvaraju i drugima. Dakle, jedna odgovornost života prema samom sebi, prema uljima i prema mirisima i prema životu kao takvom je ta da radimo na sebi i da se otvorimo tom duhu, jel, zato se zove ovaj podcast Aroma Spirit, da možemo stvarno osjetiti puni potencijal esencijalnih ulja i neka nas vodi tamo gdje nas treba voditi. Integrativna aromaterapija prepoznata je od aromaterapeuta, raznih stručnjaka i znanstvenika kao dugo očekivana evolucija klasične kozmetičke i farmakološke primjene. Da, moje iskustvo prvo je stvarno tako da sam dobila puno podrške od kolega aromaterapeuta koji naginju ili ako bi rekla interesira ih cjeloviti pristup čovjeku, od znanstvenika raznih oblika i ovoga smjera, tu su i neki farmaceuti, tu su i liječnici, tu su psiholozi, koji su rekli da je ovo stvarno korak prema naprijed i da cijeli taj koncept ima velikog smisla i potencijala za razvoj i da stvarno krenemo naprijed, jel? U cijeloj toj priči. Tako da mi je to izuzetno važno, jako mi je važno zbog podrške, iako imam dovoljno samopouzdanja da kažem baš me briga, mogu ja to, ja ću svima pokazati ono što ja znam i što sam naučila, što sam iskusila i nikako ne želim potpasti pod bilo kakve ograničavajuće momente ili protokole koji ne bi dali da se stvarno sve iskaže onako kako je. Da, znam da je to moja percepcija i je. Ali isto tako poanta je da ima jako veliki broj ljudi koji ima pod navodnicima moju percepciju. Jel? A to ne bi rekla sama percepcija, nego je to stvarno onaj unutarnji feeling, sposobnost, mogućnost i hrabrost da idemo to istraživati. Ja sam svjesna da postoji još puno momenata koje stvarno treba još malo i teorijski proraditi i hipotetski proraditi i
stvarno još malo bolje postaviti na noge, ali isto tako sam svjesna da imam užasan, veliki, užasno ogromni broj onih koji su već davno kroz svoje iskustvo potvrdili ono što se sada tu događa. Aromaterapija, integrativna aromaterapija je stvarno taj moment koji se da razvijati i onaj tko je otvorenog uma i nema neka ograničenja unutar, velika ograničenja unutar sebe, stvarno može doprinijeti jednom takvom konceptu, jer prvo i osnovno to je integrativno. Mi sada ulazimo u razne, kao planeta, kao ljudi u evolucijskoj fazi, ulazimo u razne integrativne procese za koje smo vidjeli da su jedini mogući sada u ovoj fazi evolucije. Nema drugdje. Ni princip holizma ili holističkog načela koji je smo ga nedavno prevladali je taj da super čovjek funkcionira kao jedinstveno kompletno biće. Da, ali sad integrativno ide korak dalje. Govori o tome i proučava to da i te međusobne interakcije, šta se sad to unutra događa? Kako mi to tako cjelovito funkcioniramo? I ne možemo cjelovito funkcionirati ako to sve nije integrirano. Dakle, to je taj jedan moment više u samoj integrativnoj aromaterapiji. Koji su temelji integrativne aromaterapije? Pa kao što sam već spomenula, da se izvući i zaključiti, ali evo još jednom ćemo to spomenuti. Temelji integrativne aromaterapije su kliničko-farmakološki potencijal. To je stvarno baza, jer baza zato što svako od nas ima svoje tijelo, ima tijelo koje nas boli, jel? Mislim, više manje, češće, rijeđe, ovisno o svemu, jel? I naša definitivna sklonost i potreba proučavanja biokemijskih ili reakcija ili biosinteze, dakle, ponašanja između esencijalnog ulja i ljudskog organizma. Zatim je tu neuroznanost, posebno neuroznanost mirisa, dakle sposobnost prihvaćanja mirisa bioelektrokemijskim putem. On ima svoju cijelu psihofiziologiju u kojoj dotakne naš centralni živčani sustav, a u njemu ipak je to naš kompjuter, da tako kažem. Ipak je tu puno toga pospremljeno od informacija, od sjećanja, od memorije, od iskustva, od svega onoga što smo donijeli u ovaj život i što smo stvorili u ovom životu. Energetski potencijal koji je apsolutno po meni neprikosnoven, to ne može me niko na ovom svijetu uvjeriti da toga nema. Samo to je što je malo znamo i malo je istraženo, slabo istraženo, ali to je tu. I fenomenologija, to je jedan dio koji je sada isto relativno novi u psihoterapijama i terapijskim uopće principima ili učenjima ili razvoju, jel, kako što bolje pristupiti čovjeku. Fenomenologija je govori o tome da svako od nas je jedinstven, svako od nas ima svoje vlastito iskustvo i kao takvo ono je vjerodostojno. Jednako je vjerodostojno kao i znanstvena činjenica. Jer to je to. Šta da ja kažem pacijentu i klijentu kad mi dođe i kaže da je doživio i šta je doživio, kažem, ma ti si budala. To ne mogu reći, ne želim reći, a i ne osjećam da je to tako. Jel? Svako ima svoju istinu, pa u tom kontekstu svako ima pravo na svoje osobno iskustvo koje terapeut treba znati validirati. Nije to do klijenta, to je do terapeuta. Ako on ima znanje i vještine, on to može napraviti. I nekako to procijeniti i staviti u neki kontekst njegovog života i iskustva. Ako nema, onda je lud, jel? Mislim, tako najčešće to završava, ali to nije to. Koji su ciljevi integrativne aromaterapije? Pa cilj je prije svega pomoći čovjeku
da živi sebe, da upozna sebe i da u punom snazi i potencijalu živi svoj život. Ali na kojim načelima? Načelima prirodnosti, načelima prirodnih zakona, duhovnih zakona, jer esencijalna ulja su duša biljke. Ona su iz prirode. Volim reći da ih je stvorio Bog, jer ako Bog u širem kontekstu smatramo kao životnom silom i silom koja održava cijeli ovaj svemir i sve nas na nekoj tu hrpi gdje jesmo na ovoj planeti, onda apsolutno je to istina. Dakle, preko prirode, osluškujući prirodu, možemo puno naučiti. Možemo apsolutno unaprijediti svoje zdravlje, svoj život, svoj razvoj. I u tome je poanta te cijele priče i snage toga. Osim toga, ako idemo sad malo na nižu razinu, psihološku, možemo osobi pružiti puno više utjehe, puno više mira, puno više mogućih potencijalnih odgovora koje ona može potražiti sama ili u svog terapeuta. Možemo pružiti puno više razumijevanja, pa čak i znanja, svega onoga što može unaprijediti taj život. Dakle, sam cilj je unaprijediti život, a idemo multidimenzionalno. Ne idemo samo na to da ćemo, ne znam, kada dođe kišno vrijeme ili vrijeme prehlada, da ćemo staviti 5 kapi čajevca, 3 kapi eukaliptusa i 6 kapi limuna i sprječavati kapljične infekcije. To je super. To je stvarno super, jel? Za očuvanje života i tako. Ali je apsolutno nedovoljno, jel? Jer se onda esencijalno ulje pretvara u neki prirodni lijek. A esencijalna ulja nisu lijekovi. I to je ono što farmakologija hoće, skoro bi rekla na silu, napraviti od esencijalnih ulja lijek. Nije lijek. I to potpisujem sa svime što imam, znam i što mogu. Ono je jedan medij, jedna biljna, prirodna tvar koja na jedan specifičan način djeluje na naš organizam i djeluje na našu psihu, djeluje na naš duh i potiče nas da nekako u suradnji s njima sami pomognemo sebi i sami nekako riješimo svoje probleme. Ne može se popiti i reći ko aspirin i reći sad je to to. Ne može. Mislim, može, tehnički, ali to nije to nije taj, ne mislim na taj način, jel? Nego aromaterapija zahtijeva čovjeka i samu osobu da se ona isto preda u taj proces. Ne možeš doći doktoru, daj mi tabletu i boli te briga, piješ jer tako, to je to, jel? Ne, nego se isto traži taj prisustvo i mentalna i emocionalna, inteligentna, ne znam, svekolika, da čovjek djeluje u smislu svoje životne odgovornosti i da osluškuje sve ono što čini njegovo biće. Njegovo biće nije samo tijelo kao takvo, koje je fenomenalno i fiziologija je jedna od najljepših stvari koje sam ja ikad studirala i učila na svojim fakultetima, ali u svakom slučaju i dokaz Boga bi se reklo, ali isto tako sad treba to razumjeti kako se sad tu to na neki način integrira, spaja, primjenjuje i slično. Kad osoba dođe integrativnom aromaterapeutu, što može očekivati? Pa, sve. Dakle, najbolje što integrativni aromaterapeut može dati je prije svega njegova osobna otvorenost u tom procesu i pristup samim esencijalnim uljima i samom klijentu. Dakle, to je već po meni velika stvar.
ogromna stvar. Dakle, da znate da ste došli tamo gdje stvarno ćete biti prihvaćeni u svojoj različitosti i potrebi, gdje se nijedna neće deplasirati ili poništiti ili umanjiti ili vaše iskustvo ili šundom ili bog te pitaj čime, ne? Dakle, taj pristup, to je po meni nešto najkrucijalnije. Zatim, što može očekivati? Da će integrativni aromaterapeut raditi na svim razinama. Da će uzeti i njegovu anamnezu, da će itekako se interesirati o njegovom životu, kvaliteti života, zdravstvenom životu, nekim obiteljskim utjecajima, dakle svemu onome što je važno reći za nečiji život, odnosno za neki utjecaj na nečiji, o nekom utjecaju za nečiji život. Također će u tijeku rada, dakle, odnosno kada sakupi dovoljno informacija, ponuditi intuitivni odabir esencijalnih ulja, uz napomenu da ako osoba naravno nema neke teške i važne zdravstvene probleme. Ako ima, naravno da će pristupiti tako da dobro prouči i vidi šta smije, šta ne smije koristiti od esencijalnih ulja i kako to smije koristiti. Ali ajmo reći da je to došla nam je na tretman osoba koja želi svoj osobni razvoj. Intuitivni odabir esencijalnih ulja je jako, jako važan, dakle cijenjen u aromaterapiji, upravo zato što već u samom startu uključuje osobu u tretman. Uključuje, dakle, njegove energije, njegovu intuiciju, sve ono što on nosi u sebi i na temelju toga, obzirom da postoji energetski potencijal esencijalnih ulja koji rezonira više ili manje sa našim emocijama i našim energetskim potencijalom kao tijela, događa se taj fenomenološki moment gdje točno se zna koje ulje ćete odabrati. Odnosno, točno se zna. Osoba odabere upravo ono ulje koje njemu je tada najpotrebnije i ono koje može nešto reći više o njemu samome i njegovom ustroju i njegovim i vidljivim i nevidljivim svjesnim ili nesvjesnim problemima, što je, evo, toliko fenomenološki postavljeno da ja već sad isto tako nakon tih silnih godina rada još uvijek se oduševim, ostanem bez teksta i svaki puta sam osupnuta kako energije znaju i kako kada se uskladi osoba sa energijom ulja ili prepozna u prvom koraku, koliko se toga može izvući iz same osobe. Tako počinje neki oblik interpretacije. Arhetipovi sad ulaze na scenu koji su stvarno jedan, sama sebi volim reći, genijalan prikaz esencijalnih ulja. Zašto? Zato što jednostavno smo dali sliku, oblik, karakter, model nekoj pojavi, osjećaju, doživljaju. Dakle, nekako smo ga, kao da smo ga naslikali, jel? I kad kažete, na primjer, esencijalno ulje džumbira je samuraj, pa to govori 1000 riječi, ne govori samo o tome da je to samuraj. Eto, samuraj, i sad vidiš tam Tom Cruisa kako trči sa sabljom. Ali definitivno to je puno više, jel? Dakle, i tu je da jedan duhovna vibracija, tu se može osjetiti snaga i potencijal bića, karaktera, slabosti karaktera, namjera, djelovanje, očekivanje, stupanj vjere i uopće jedna struktura nekog bića ili slike ili entiteta koji nam može pomoći daleko više. A ljudi trebaju tako nešto. Zašto? Zato što jesmo slikovna bića i mi uglavnom hoćemo nešto s nečim poistovjetiti da bi se možda i mogli uhvatiti za to nešto,
ajmo sad reći kao i od prvih koraka u terapiji, ali ipak je ta štaka potrebita i važna. I onda u tom smislu je to daje jednu sasvim novu dimenziju. I sad kad kažemo, aha, izvuko si, ne znam, samuraja, pa si izvuko majku i onda si izvuko kraljicu. I sad tako, dakle, ispričate priču o tome, da ponudite čovjeku da pomiriši ta ulja, da on nešto kaže o tome, uzmete energetsku matricu od tog esencijalnog ulja i razgovarate, počinje razgovor, počinje interakcija između esencijalnog ulja, osobe i terapeuta. I u tome se mogu otkriti puno stvari, puno momenata koji doprinose jednom osobnom, duhovnom, društvenom, nemam pojma, svim mogućim razvojima koji postoje. I u tom smislu je zato iskustvo kod integrativnog aromaterapeuta je jedinstveno. I sad na temelju svega onoga što smo čuli, dobili i što nam je osoba pokazala i predala kao nekakvu informaciju, integrativni aromaterapeut odlučuje da li će primijeniti AromaFace. Dakle, AromaFace je emocionalna refleksoterapija lica koja se radi sa 10 cvjetnih esencijalnih ulja, posebno odabranih, baš da su kompatibilna sa energetskim zonama i meridijanima i najbolje mogu ući i pokazati što u tijelu ne valja i najbolje očistiti, jer odmah pikaju u ono što je važno. Može se odlučiti na aromaterapijsku masažu cijelog tijela, parcijalno. Može se odlučiti možda i na komprese, možda i na nekako lokalno utrljavanje ili tigadermalnu aplikaciju. A može se odlučiti na to da napravi, da integrativni aromaterapeut predloži osobi i nultu konstelaciju. Da predloži konstelacijski rad, nultu konstelaciju, zdravstvenu konstelaciju, obiteljsku, poslovnu ili razvojnu. Dakle, integrativni aromaterapeut barata sa svim tehnikama, kad kažem svim tehnikama koji pokrivaju cijelo biće. Dakle, od tijela do duha. Samo je važno da osobu čujemo, osjetimo, da zajedno s njom odaberemo smjer kojim ćemo ići, da integrativni aromaterapeut ima sposobnost prikaza tog sveukupnog potencijala esencijalnog ulja, arhetipa i da na neki način uspostavi takav jedan komunikacijski most ili kako se to zove, komunikaciju sa svojim klijentom, u kojem može zajedno s njim odabrati ono što je možda u tom trenutku za njega najvažnije. Možda će osoba misliti da je možda njoj najvažnije, na primjer, smanjiti trnce u listovima, ali će terapijski proces pokazati da to možda je posljedica nečeg sasvim drugog u šta trebamo gledati. Tako da je po meni šta može očekivati, znam se našaliti, samo najbolje. Samo najbolje i ono najbolje od svega. Dakle, terapeut će se potruditi izvući najbolje iz čovjeka, esencijalno ulje će dati ovak i onak daje najbolje od sebe, samo će terapeut pomoći da osoba to može uzeti. I aromaterapeut integrativni će dati najbolje od sebe. Da sve što može da ponuditi da osoba može iskoristiti za sebe i svoj razvoj. Evo, po svemu sudeći, uspjeli ste ostvariti sinergiju znanosti, iskustva i duhovnosti. Dragi slušatelji, u sljedećem podcastu Zrinka Jezdić otkrivat će nam svjetove mirisa koji u integrativnoj aromaterapiji se obrađuju po načelima neuroznanosti, iskustva i fenomenologije.